Izmjena zakona se odnosi na tehničku korekciju podataka koji se odnose na iskazivanje duga rudnika Krijeka za PIO i porez na plaću. Uz ovu izmjenom zakona verifikovan je stvarni dug po osnovu doprinosa za PIO i poreza na plaću za rudnike Banovići, Kakanj i Tušnica. Iz rudnika Krijeka pozdravljaju ovakvu odluku parlamentaraca. Te zakonske te odluke koje je donijelo, to za nas znači smanjenje obaveza prema penzijskom i invalidskom osiguranju. Mi smo imali tu dugovanja negdje, to je cirka, tu su ogromne sume, ogromne, negdje cirka oko 79 milijuna. Činjenica da je sad ovim zakonom umanjena ta obaveza, taj dug za negdje cirka 2 milijuna, nešto jače, samo na ime Krijeke. I nama će tu dobro doći u svakom pogledu, svaka marka, svaka koja je manja za naredni period dugovanja Krijeke će se lakše rešavati tu. Iz rudnika Krijeka poručuju da otpis dugovanja od 2 milijuna maraka nisu malo, ali da je ovom rudniku potrebno još više pomoći kako bi prevazišao probleme koje ima. To je ipak, u odnosu na ova dugovanja koja Krijeka ima, to je ipak malo. Ne mogu ja reći da će 2 milijuna manje, ali dobro došla i 200.000 maraka i 2.000 maraka, ja to cijenim i uvažavam i poštujem, ali normalno da je svaki iskorak bolji u pozitivnom i očekujemo da i drugi još to napravi, jer Krijeki će trebati pomoć, ove obaveze da rešavaju se zajedno ili će se morati repogram dugova napraviti za malo duži period kako bi Krijeka držala ovu proizvodnju, kako je bila siguran dobavljač za proizvodnju uglja, rudni termoelektrani Tuzla. Financijska konsolidacija je jedan od načina kako pomoći preduzećima koja su trenutno sposobna imati pozitivne efekte sadašnjeg poslovanja, da se riješe starih dugovanja ili barem dogovore pravilan reprogram. Ja očekujem od vlade federalne, očekujem od vladeće društve, očekujem svih relevantnih institucija na nivou države da se rudnicima, ne samo Krijek, da se rudnicima pomogne, jer ipak smo i dostigli proizvodnju koja može Krijeku držati na poslovanju pozitivnom, tako da, ali ove obaveze koje smo mi naslijedili, teško ćemo to uspjeti da to se riješi, ali idemo dalje. Direktor Bleković naglašava da će i u narednom periodu rudnik Krijeka nastaviti raditi punom parom bez obzira na probleme i da ispostava uglja neće biti upitna. Očekuje i otvaranje dijaloga sa nadležnima kako bi se situacija u ovom rudniku popravila tako da od njega ostvare boljitak i država i uposlenici.